Idealno je vrijeme za sadnju cvijeća u kojem ćemo uživati sve do kasne jeseni. Na par kilometara od Prnjavora u naselju Okolica nalazi se rasadnik cvijeća porodice Šušak. Vrijedna porodica već 7 godina gaji ljubav prema uzgoju raznih vrsta cvijeća. Uzgoj ovih mirisnih i na oko lijepih biljki je lijep, ali i zahtjevan posao. Traži dosta ulaganja, truda, ali i znanja. Priču ima kolegica Mladena Petrović. Imati priliku osjetiti miris ovih latica, uživati u šarenilu svakog pupoljka, nešto je neopisivo. Proljeće je uveliko stiglo, lijepi sunčani dani pronalaze put da obasjaju prelijepe bašte koje treba da uljepšaju petunije, surfinije, muškatle, hrizanteme, kadife, maćuhice. U rasadniku cvijeća Šušak, nedaleko od Prnjavora, nalazi se pravi mali raj na zemlji. Vrijedne ruke cijele porodice Šušak, na čelu sa Urošem, inače inženjerom hortikulture, tokom 7 godina stvorili su biznis koji rade kod svoje kuće. Početak nikad nije lak, ali potrebno je samo malo hrabrosti. Znači, upisujem poljoprivredni fakultet ne znajući da ću da se bavim sa ovim. 2014. godine rađena je stručna praksa na fakultetu. Igrom slučaja susreo sam se sa proizvodnjom cvijeća. Shvatio je to nešto što kažu lijepi dio poljoprivrede. Probao kod kuće, mali plastenik 50 kvadrata je bilo za početak. Shvatili smo da je to nešto što hoćemo da radim. Eto nas sad, nakon 7 godina i nekih 670 kvadrata pod plasteničkom proizvodnjom. Koje su bile to kulture cvijeća na početku, s čim ste krenuli? Pa to je bilo od svega pomalo, čisto da vidimo kako to funkcioniše i kako se ponaša, jer znate kako u knjigama piše jedno, međutim vi kad pročitate i 10 knjiga dok vi ne ostavite među svojim prstima i supstrat i saksiju i kako biljka raste, ne možete ništa da znate. Tokom ovih godina kako plasirati gotov proizvod nije bilo ni malo jednostavno, pa su se ovi domaćini susretali sa brojnim preprekama, a rješenje je bilo jednostavno – prodavati kod kuće. I zaista je tako. Svaki dan zadovoljne mušterije, kako one stare, tako i nove, kucaju na vrata i svako traži nešto za sebe, kako bi uljepšali svoju životnu sredinu, baštu, balkon ili svoj kutak. To se dobro pokazalo i tokom pandemije koronavirusa, jer su imali uhodanu rutinu, a posao je i dalje neometano tekao. Mušterije dolaze kako iz Prnjavora, tako i iz susjednih opština. Ide sve jako je lijepo. Bitno je ono što mušterije želi. Znači, ja posljednjih 7 godina obično sluškujemo nekakve njihove želje, zahtjeve, primjedbe, recimo nekakvo njihovo loše iskustvo ako su imali sa nekakvom biljnom vrstom. I na osnovu tog svega, kad pravimo tu, ajmo reći, plan proizvodnje, uvijek biramo nešto što svakom, u stvari biramo za svakog ponešto. Znači, većina pitanja su šta može na sunce, šta može da podnese kišu, šta može recimo u hladu, tako da za sve te nekakve situacije imamo ponešto. A da bi nam pokazao da rad sa cvijećem opušta, pruža neograničenu dozu sreće i zadovoljstva, ovaj stručnjak za hortikulturu pripremio nam je i malu radionicu. Tema je bila od mnogobrojnih vrsta čuvarkuće ili stručno sukulenata, napraviti jedan lijepi aranžman. Od odabira saksije do toga kako pravilno presaditi biljku pokazat će nam upravo Uroš. Kada govorimo o presađivanju cvijeća, uvijek je to dilema u koju saksiju presaditi. Jeste, polemika se najčešće vodi oko veličine saksija. Većina ljudi za nekakvu ozbiljnu proizvodnju koriste se saksije promjera 9 cm. Jer ova saksija omogućava biljkama, znači, dovoljno prostora za razvoj korijena. Ono što je osnovna zakonitost u prirodi je koliko je korijen, toliko je krošnja drveta. Znači, što više prostora damo za razvoj biljke, toliko će da bude bunja nadzemna masa. Naime, u suštini ono što se kupuje okom. Ako je biljka zdrava, ako je velika, to znači da je sve ok. Često ljudi koriste, recimo, manje saksije, promjera, ne znam, 6 ili 7 cm. Međutim, izvodljivo je za nekakav početni period, međutim, biljka relativno brzo preraste taj prostor
i recimo može se desiti da nekad u sredini te vaše proizvodnje da biljka počinje da propada i jednostavno izgubite nešto u što ste uložili svoj novac. Kada preraste ovu saksiju, u šta je presađujemo? Obično ide u veću saksiju ili se presađuje u zemlju. Znači, zavisi da li su u pitanju puzavice, njima obično idu oni klasične sakse 50 cm za balkon, oni što budu. Oni imaju dovoljnu dubinu da iznesu, recimo, tu proizvodnju, obzirom da je sezonsko cvijeće, znači do jeseni, do prvih mraziva. Isto tako, ako neko želi nekakve ukrasne veće sakse, bitno je da ima dubinu, da bi korijen mogao normalno da se razvija i da bude zaoko lijepo. Imate i višegodišnje i jednogodišnje biljke? Uglavnom se baziramo na to jeste jedno... koliko cvijeće dugo može da traje? Ovo su uglavnom, znači, radimo sa sezonskim cvijećem, to je jednogodišnje cvjetne vrste koje idu na balkone i u dvorišta. Vremenom, nekakva želja za neki budući period jeste da počnemo polako da uvodimo i trajnice i višegodišnje biljke, ali, Bože moj, to ćemo da vidimo. Koje vrste cvijeće imate u svojim rasadnicima? Ima svašta. Da. Otprilike to je nekih 20-ak cvjetnih vrsta koje su klasične za ovo naše područje što se radi. Počeši od pelargonija, surfinija, kadifa, salvija, petunija i svega ostalog. Ti si nam ovdje pripremio dvije sakcijice i planirao si nešto da radimo. Hoćeš da mi pokažeš? Jeste. Kako, šta? U suštini treba da napravimo jedan lijepi aranžman, jel može tako da se kaže? Može. Za balkon, za... terasu ili recimo za neka prostor za odmor. U pitanju sadni materijal, čuvar kuća ili stručno sukulenti su u pitanju, to su biljke koje ne traže nešto pretjerano puno pažnje. Biljke koje podnose, recimo, sve vremenske uslove, to su biljke koje su višegodišnje, znači mogu da traju više godine. Nekoliko vrsta u suštini, to jeste, su sve čuvar kuće, je li tako? Jeste, čak recimo ova čuvar kuća koju imaš u desnoj ruci, ona ima ljekovita svojstva. Znači, počevši od... poznata u prirodnoj medicini. Da, u narodnoj medicini se koristi. I kod nas je nekakvo običaj ovdje na Balkanu, da svaka kuća treba da ima čuvar kuću koja nekakvog svog zaštitnika. Kako počinjemo? Pa počinješ od onog što ti se sviđa. Da. Znači, obično se bira nekakav najveći ovaj primjerak koji ima. Hoću ja taj. Može. Čuvar kuće, pretpostavljam, nije biljka koja zahtjeva puno tečnosti, vlažnosti. Ne treba, sukulente su same po sebi takve, ona ima dovoljno vode u sebi, recimo ima tu sposobnost da, što kažu, tim teškim vremenskim uslovima, uslovima visoke temperature i recimo kad nema kiše i kad nema padavina, ona može, znači, da zadrži i jako puno vode u svojim listovima. Znači, nije sad biljka koja ne treba da se zaliva, ali ne treba toliko često, recimo, kao petunije. Koje je sebi cvijeće najdraže? Pa, ono koje ne radim. Najviše volim suncokret, zbog svih nekih njegovih osobina. Nekako on uvijek se okreće prema suncu i što kažu... Imaš li na svom posjedu suncokrete? To je nekakav plan. Bude onako uvijek u bašti posađen, onaj starinski, klasični suncokret što bude. Ono, pored bašte, čisto pored tu bašte, da uljepšava izgled. Ali nekakav plan jeste, znači, u narednom periodu da... Kako meni ovo ide? Odlično. Nekakav plan jeste da... krenemo i sa tom proizvodnjom rezanog cvijeća, pa iskreno se nadam da će I suncokret naći svoje mjesto. Pa, morat će. Da. Pričao si mi o nekim planovima za budućnost, pominjao si kale i ostala, jel se tako kaže? Jeste. Kala. Znači... I ostala cvijeće koje, kako se kaže, rezano? Rezano cvijeće. Da. Koje se ide za bukete i u... šta tu još planiraš pored kala? Da? Jeste. Pa nekad pre dvije godine, znači onih godinu dana prije korone, brat je našao sadni materijal iz Jantusa. Znači, neko nju zove kao pustinska ruža ili kako god, ali stručni naziv je Jantus. Jako zanimljiva biljka koju niko ne radi, a recimo ima jako puno mogućnosti. Na jednoj grani bude do 10 cvjetova. Ima dvije berbe u toku godine i... U kojim periodima?
u junu, julu i kraj oktobra, početak novembra mjeseca. Mm-hmm. Taman pred kad su svadbe i kad su ta nekakva, što kažu, fina dešavanja. I ono što, mnogo lijepo i dekorativno. Jeste, ono što je najljepše za tu biljku je što cvijet traje do mjesec dana. Znači, ono, mijenja se naravno svaki drugi, treći dan voda u vazi. Hvala ti, Uroše, što si mi pokazao i što sam na trenutak postala... Nisam cvjećar, kako bih rekla. Pa može i tako. Može? Može. Eto. A ako volite cvijeće, uvijek možete s njim malo i da se poigrate. Ovo će sigurno naći jedno lijepo mjesto u mom kutku. Pored dobrog cvijeća, kupac može da računa da će u rasadniku šušak dobiti i pravi savjet kako da brine o njemu, odnosno čime treba da ga prihranjuje, kako da orezuje i da ga održava. Jer ko hoće da ima lijepe balkone, treba biljke da održava, prska redovno, prihranjuje sedmično i da ima određeni supstrat, poručuje naš sagovornik. Zato požurite i obezbijedite sebi mir, ljepotu i taj divan miris koje cvijeće širi oko sebe, jer nema veće nježnosti i senzualnijeg mirisa od onog koje proljeće donosi u naš svijet. I nije dovoljno samo živjeti, potrebno je imati malo sunca, malo slobode i malo cvijeća.